Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak emisiju koju donosimo pregled tjednih događanja u kulturi. Budući da su zbog koronavirusa sva društvena događanja, pa tako ona kulturna stavljena na djelomično čekanje, emisija je poprimila malo drugačiji format, no ne znači da je manje zanimljiva. Ostanite u Stisak na mreži TV Split. U trećoj fazi popuštanja mjera uslijed pandemije koronavirusa svoja vrata otvorila su i kazališta. Provjerili smo kako će u novo normalnim uvjetima funkcionirati Splitski teatar. Prema odluci Nacionalnog stožera civilne zaštite iz Ministarstva kulture obavijestili su uprave kazališnih kuća kako će se od 11. svibnja moći pristupiti organiziranju proba uz ograničen broj sudionika. U suglasnost županijskih stožera već se odvijaju manja kulturna događanja na otvorenome, a od 18. svibnja najvjerojatnije će se moći organizirati kulturna događanja za veći broj sudionika, uključujući u zatvorenom prostoru čiji će broj biti precizno određen. Od danas službeno su i kazališta otvorena. Što to znači za Splitski teatar? Za sada to znači da je počela raditi uprava i administracija i da će se tijekom ovog tjedna razmotriti sve ideje, proučiti uvjeti i na temelju toga donijeti odluku o tome kad će se zapravo otvoriti vrata kazališta. Iako su danas s radom započela kazališta, sezona u Splitskom teatru je završila. Formalno su završili jubilarni 30. Marulićevi dani. Naime, ovaj festival hrvatske drame trebao se održati od 20. do 27. travnja. Predstave se zbog poznatih razloga nisu mogli odvijati, ali je zato u sklopu festivala održana četvrta radionica dramskog pisanja koju je online vodio Tomislav Zajec. I dok se ne zna novi termin održavanja Marulićevih dana, zna se da će se Splitsko ljeto održati u običajnom terminu od 14. srpnja do 14. kolovoza. Ono što je sigurno, što je potvrđeno, je da će se Splitsko ljeto održati u svom tradicionalnom terminu od 14. srpnja do 14. kolovoza, svakako sa značajno promijenjenim programom. Mi smo svoj predprogram, dakle vlastitu produkciju Splitskog ljeta, najavili još 13. prosinca. Međutim, taj program sigurno neće moći biti realiziran u ovim uvjetima, ali smo sigurni da ćemo ipak Splitskoj kazališnoj publici ponuditi kontinuitet našeg ljetnog festivala, jasno, vjerojatno u manjim gledalištima i već u uvjetima koji budu propisani. Prema programu kojeg je Splitsko kazalište predstavilo u prosincu prošle godine, na ovogodišnjem Splitskom ljetu trebale su se premijerno izvesti opera Kavalerija Rustikana i dvije drame, arheološka iskapanja kod sela Diljeve Brešane i usidren Elvisa Bošnjaka te balet Korero Fadu. Što će se od toga uistinu i prizoriti, odlučit će se tijekom ovog ili idućeg tjedna. Koliko će publike moći kupiti kartu za Splitsko ljeto, neće se znati sve do pred početak manifestacije. No za obogodišnju kazališnu sezonu pretplatnici su karte odavno kupili, ali ih posljednja dva mjeseca nisu mogli iskoristiti. Nažalost, naša kazališna sezona je trebala biti prekinuta negdje na pola, nedovršena. Našim pretplatnicima ćemo svakako se odužiti, odnosno nadoknaditi sve što nisu, broj naslova, sve što nisu pogledali, ali evo kako, na koji način, kada, to mislim da je svima jasno da u ovom trenutku još ne možemo sa sigurnošću reći i opečati. Kazališta su običajno intimna, skučena i svježim zrakom ne baš bogata mjesta. Zbog kroničnog nedostatka novca zgrade se ne obnavljaju, krpaju se samo rupe, zbog čega ona odavno ne udovoljavaju visokim higijenskim standardima. Kako će odlazak u kazalište izgledati u budućnosti nitko ne zna, pa ni oni koji propisuju javnozdravstvene mjere. U svim kazalištima je sjedalo do sjedala. Kako će biti u buduće i koliko će dugo trajati preventivne mjere, jasno vam je da to još u ovom trenutku mi ne znamo. U svakom slučaju i kada se otvore i kazališta će koji sve druge javne ustanove i prostori morati osigurati sve higijenske uvjete da se virus u njima ne bi širio. Kako? Tek će se vidjeti. Kao što ste već čuli u prvom prilogu, završena je radionica dramskog pisanja 30. Marulićevih dana koja se, iako je sam jubilarni festival morao biti odgođen, održala online.
I ovu četvrtu, kao je dosadašnje tri radionice, vodio je dramski pisac i docent na Odsjeku dramaturgije Akademije dramske umjetnosti u Zagrebu Tomislav Zajec. Na radionici koja se odvijala u specifičnim uvjetima sudjelovalo je petoro kandidata, odabranih između 25 prijavljenih. Kada sam krajem prošle godine počeo razmišljati o ovogodišnjoj četvrtoj radionici dramskog pisanja u sklopu Maralićevih dana, razmišljao sam o tome kako će se ona održati u sklopu jubilarnih 30. Maralićevih dana, što me osobito veselilo. Razmišljao sam o tome da je to četvrta godina ove radionice, što je samo po sebi jedna mala tradicija. I o tome kako ćemo se ponovno na nekakvih desetak dana smjestiti pod krov Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu i tamo razvijati nove tekstove i nove ideje. Ono što mi sigurno nije palo na pamet bili su ovi pomalo i ekstremni uvjeti u kojima smo se svi zajedno našli, međutim u kojima smo bez obzira na sve odlučili održati ovogodišnju radionicu i to u online obliku. Meni se čini da je ona, a evo sad smo na kraju ovogodišnje radionice, pokazala kako je zapravo pisanje i želja za pisanjem nešto što teško može biti ugašeno i teško može biti suspregnuto čak i u ovim pomalo ekstremnim uvjetima u kojima smo se našli. Zbog toga što je pisanje i zapravo razvijanje tekstova i zajednički rad nešto čime i možemo uspostaviti ili postići zamjenu za fizičku bliskost koja nam svima u ovim trenucima i u ovim mjesecima toliko nedostaje. Pozdrav svima. Ja sam Daniel, na početku htio bih kazati da mi je bila iznimna čast i zadovoljstvo sudjelovati na ovogodišnjoj online radionici dramskog pisanja. Za mene ovo bilo predivno iskustvo i uistinu teško pronalazim riječi kojima bih mogao obuhvatiti sve one doživljaje i osjećaje koji su me pratili kroz ova dva tjedna intenzivnog rada na vlastitom dramskom tekstu. Ništa od svega ovoga ne bi bilo moguće bez jedne vrlo važne osobe, to je naš dragi Tomislav Zajec. Njemu se želim zahvaliti na mentoriranju, brojnim ohrabrenjima, poticajima i savjetima, a ponajviše na pokazanoj strasti i ljubavi koju ima prema dramskom tekstu. Tomislave, od sveg srca ti hvala. Iako je korona u svijetu prouzročila mnoge probleme, meni je otvorila vrata jedne nove, a nada sam u budućnosti mnogo veće avanture. Zato bih htio poručiti svim onima koji žele pisati, a osjećaju nekakvu zadršku, da se ohrabre i odvaže izazvati sami sebe, kao što sam to i ja učinio. S nestrpljenjem očekujem informaciju o novom datumu održavanja Maruljićevih dana, kada ćemo se nadati da se susresti u kazalištu u nekim sretnim okolnostima. A do tada, pozdrav svima! Bok svima, ja sam Anja Pletikosa i trenutno se nalazim u Zagrebu, ali sam trebala biti na Marulićevim danima u Splitu i svejedno nekako jesam na Marulićevim danima, makar ne u Splitu, dio sam jedne divne radionice s mentorom Tomislavom Zajecom i eto nekako tako se nalazim sada pred kraj procesa pisanja teksta. Makar mi je izuzetno žao što se zapravo cijela stvar nije odvila u divnom gradu, po divnom vremenu, u najljepše doba godine. Svejedno smo uspjeli napraviti nešto i bilo je to jedno ovako vrlo izazovno, ali i lijepo iskustvo. Ništa, nadam se da ćemo se do godine zapravo sresti na licu mjesta i da nam je sada svima jasno koliko su nam umjetnost i kultura važni u trenucima kad se ne smijemo micati svojih domova. Ćao svima! Pa online radionica dramskog pisanja pod mentorstvom Tomislava Zajeca za mene je bila vrlo vrijedna, važna i značajna, pogotovo uzmem li u obzir okolnosti vremena u kojima se ona odvijala. Naime, pandemija, izolacija i zagrebački potres iz mene su izvukli puno anksioznosti i egzistencijalnih briga i strahova, te sam došla u doticaj s nekim temama kojih ranije možda nisam bila u tolikoj mjeri svjesna. Na neki način sam se upravo tim temama i bavila u okviru ove radionice, te pored sebe imala vrhunskog mentora i osobu od povjerenja uz koju sam mogla se prepustiti cijelom procesu i što slobodnije istraživati teme koje su dolazile.
Sjajno mi je bilo to što bi Tomislav Zajec svaki put kad mu poslala novi komad teksta, iz njega iščitao neke slojeve, motive i potrebe likova kojih, recimo, sama nisam bila svjesna u trenutku dok sam iste raspisivala. Evo, htjela bih pohvaliti inicijativu da se u ovoj neobičnoj stvarnosti održi radionica dramskog pisanja online. Moja neka najbliskija polja s pisateljskog rada do sada su bila poezija i kratka priča, ali ovo mi je bila prilika istražiti jedno novo polje, dramsko pismo, i vidjeti mogu li, znam li vrtlariti u tom polju. Velika mi je čast i radost bila raditi s Tomislavom Zajecom. Jako sam mu zahvalna na spoznajama, na vremenu koje nam je svima poklonio, na stilu vođenja i podršci. Mislim da je on osoba koja ima moć da na vrlo znalački, ali suptilan način pomogne piscu osloboditi svoje ideje, a da to opet bude u okviru dramskog teksta koji naravno ima svoju strukturu. Hvala. Meni je bila velika čast i zadovoljstvo biti dio ove radionice i jako sam zadovoljna s onim što sam napravila i jedva čekam to završiti, u stvari nekako upotpuniti. Bilo mi je jako, jako lijepo raditi sa Tomislavom Zajcem, iako mi je žao što nisam vidjela i ostale polaznike ove radionice i nadam se da ćemo se jednom moći vidjeti, da ću moći pročitati njihove tekstove. Ovogodišnji polaznici radionice dramskog pisanja svi redom pokazali su veliki entuzijazam, veliku ljubav prema pisanju, ono što je meni najbitnije, čiste motive, ali isto tako i veliki, veliki talent, tako da se ja već sad, a mislim da se zapravo i svi već sad možemo unaprijed veseliti novim dramskim tekstovima koji će se vrlo brzo pojaviti, koje ćemo vrlo brzo imati prilike pročitati, a onda i vidjeti na nekim od hrvatskih pozornica, a možda i šire. U tom smislu svakako bih se zahvalio ovogodišnjim polaznicima Aniti Čeko, Anji Pletikosi, Jasmini Žiljak Ilinčić, Ana Marije Veselčić i Danijelu Neašmiću. Hvala puno na jako lijepoj, ugodnoj, kreativnoj, uzbudljivoj, poticajnoj suradnji. Hvala Hrvatskom narodnom kazalištu Split i Marulićevim danima što su nas, evo, udomili u ovim pomalo neobičnim okolnostima, i hvala producentu i dramaturgu HNK Split Jasenu Boki na prijateljstvu i na logističkoj, ali i moralnoj pomoći i podršci. Vidimo se iduće godine u Splitu, siguran sam u tom. Dramska prvakinja Splitsko-hrvatskog narodnog kazališta Arijana Čulina s vlastitog je balkona otpjevala svoju prilagođenu, šaljivu verziju arije Daleko me biser mora iz operete Mala Flora Mi Iveti Jardovića. Kao što Flora Mića znutljivo pjeva o svom Splitu od kojeg je daleko, tako je Arijana s čežnjom pjeva o danima prije korone, o zagrljajima i ljudskom kontaktu koji nam svima nedostaje. Kad si negdje sama, sama na balkonu, zašto mislit moraš, kad će vrak odnijet koronu? Ima li teže boli, ima li teže gijada, svakog dana čekat, što će reći naša vlada? Daleko su oni dani, kad smo se grlili mi, kave ispijali, pomalo pljuckali. Čekam da sve ovo prođe, da se maknem sa lođe, da odbacimo maske, ne šiznemo do daske.
Stocco lurida, io ne bomorei split. Au cuce zate vornizili svit. Cecam ca ce avo proc, cad ce turisti doc, cad rivo mene ciumoc proc, zavidit split cuna. Stihove Draga si mi kad šutiš, Pabla Nerude govori glumica Hrvatskog narodnog kazališta Split Zorana Kačića-Tipović u videu čiji autor, a u kojim je glavnu jedinu ulogu dodijelila svojeg kćeri Auri. Kadrovi su snimljeni na prelijepim lokacijama u Trilju pokraj rijeke Rude, iznad kanjona Cetine u Dugopolju ispred Splitskog kazališta. Draga si mi kad šutiš, Pablo Neruda. Draga si mi kad šutiš jer si tako odsutna i čuješ me iz daljina i moj te glas ne dira. Čini se kao da su tvoje oči uzletjele i cijelo zatvorio tvoja usta mirna. Leptirice iz snova, slična si moje duši, slična si sjetnoj riječi iz spomenara starih. Draga si mi kad šutiš i tako si daleko i kao da si tužan leptiru kog slutim, čuješ me iz daleka i moj te glas ne stiže. Sa tvojom njemom šutnjom pusti da ja šutim. Pusti da razgovaram ipak sa tvojom šutnjom. Ti si poput noći, njema i osuta svijestama. Tvoja je šutnja zvijezda, tako daleka i čista. Draga si mi kad šutiš jer si tako odsutna kao da si već mrtva i za tobom bi plako. A zatim jedna riječ i jedan osmijeh samo. I radujem se, radujem što ipak nije tako. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv. Do idućeg stiska, lijep pozdrav i ostanite uz mrežu TV Split.